Drugarice i drugovi, kako ste? Kako živite ovdje u Sloveniji? Jebeno. Nikad bolje. Kako je to jebeno? Ove riječi ne poznajemo u Jugoslaviji. Jeste zato demokratije. Mi smo ovdje da jačamo socijalističku federativnu republiku Jugoslaviju, da ne skrenemo sa našeg puta kojeg smo zacrtali u jaju. Jer se sjećate koje godine? Da. Mi smo more krvi prolili za bratstvo i jedinstvo. I ne damo to bratstvo i jedinstvo naših naroda. Jel' tako? Tako je. A inače jeste svi ovdje u prosjeku, kao što vas vidim, ima nekih 20% seljaka, 30% radnika i 50% tajkuna. Kao svugdje gdje dođete. Jel' tako? Je svugdje u Sloveniji ovakav prosjek stanovništva? Malo veći. Ima još veći. Tajkuna, a? Baš zato moramo da jačamo borbeni moral. Moramo da 100 godina živimo u miru i ja vam tako želim da 100 godina živite u miru, a spremajte se kao da sutra izbije rat. Jel' tako? Ja vam garantujem, ova zemlja neće da propadne jer to ne da narod. Baš ovakav narod koji se sakupio ovdje danas, na ovom mjestu, u ovom kraju. Jel' tako? I ovakav pojedinac kao što je naš drug, kako se zove već neki Čošak, ko Čošak. Kokot, drug Kokot. Jel' tako? A inače imate plate ovdje, imate? Skoro svaki mjesec. Ima lova do krova, a krov ispod podruma. Krova nema nigdje. Tako je, ja sam saznao to jer UDBA sve dozna. Bilo kuda, UDBA svuda i OZNA sve dozna, tako? Dobro. Gdje sad da idemo? Protokol, ajde. Carina. Narode živeli. Vidimo se poslije na banketu i na igranki. Živeli.